Ja očekujem da što više ljudi danas izađe ovaj drugi krug predsjedničkih izbora. Sigurno da je izbor za bolji život, odnosno predsjednički kandidat Boris Tadić pobedi kako bismo nastavili ono što je već započeto, odnosno onu viziju koju svi imaju i pored Borisa Tadića, a naravno i sam predsjednik bivši, a nadam se i budući predsjednik Boris Tadić. Očekujem da se što pre naravno krene sa poslom, da se parlament okupi, odnosno poslanici, i naravno da se vlada stvori i formira, je veliki posao pred nama. Mene ste to sve skazali. I kako govorite, pa ne znam. Sigurno je li pošto kuću dolazi do 10 a to što 5 do 8. Morali da imamo da se stigli. Morali da imamo da se stigli.